Sa željom da što više svojih sugrađana okupe na Adiciju, projektu koji promovira zdrav život, boravak u prirodi, druženje, ali i humanost, članovi Lions kluba organizirali su događaj nazvan Vukovarski kros Hrvatskoj na ponos. I doista je bilo tako. Mimo svih očekivanja odazvalo se 600-tinjak građana te je prikupljeno više od 6.000 kuna za vukovarske leptiriće. Nakon uspješne prve godine provođenja u Vukovaru se nastavlja projekt Halo pomoć. Nakon selekcije osoba koje će koristiti uslugu, tim osobama se priključuje poseban telefonski uređaj i narukvica s tipkom za poziv u slučaju krizne situacije. Na ovaj način se osobama starije životne dobi omogućava ostanak u svojim domovima uz osjećaj sigurnosti, kao i prevencija socijalne isključenosti starijih i nemoćnih te osoba s invaliditetom. Osobe treće životne dobi često ostaju same u svojim domovima, za njih se nema tko brinuti, pa se osjećaju socijalno isključeno i nesigurno. Kako bi se to izbjeglo, u Vukovaru se 12 mjeseci provodio projekt Halo pomoć, namijenjen starijim i nemoćnim i osobama s invaliditetom. Svih 365 dana, kroz 24 sata dnevno, ljudima je omogućeno da pritiskom na to SOS dugme dobiju pomoć u kriznim situacijama. Ta pomoć se obavlja putem telefona, taj uređaj se postavi kod osoba u stanu. U slučaju krizne situacije oni pritisnu na narukvici SOS dugme. To dugme poziva automatski call centar, uključuju se zvučnici i mikrofon, osigurava se dvosmjerna komunikacija, utvrđujemo u čemu je problem i pomažemo. Ili zovemo osobu od povjerenja da otključa stan da vidi što se dogodilo, ili hitnu službu, ili policiju, vatrogasce, sve ovisno o tome koja je krizna situacija se dogodila. I suština samog projekta jeste da se upravo građani treće životne dobi koji su naravno i nažalost u gradu Vukovaru vrlo često sami, jer su djeca se razišla, otišla u druge gradove, uglavnom nisu tu, nema tko o njima skrbiti. Na ovaj način im se omogućava da što dulje ostanu u onom ambijentu doma, svoje kuće kojeg najviše vole, gdje su naučili biti i gdje jesu svoje na svom. Umirovljenici Dragici je pao tlak i zacrnilo joj se pred očima. Živi sama, ali ima SOS narukvicu koju ne skida s ruke. Ja se osjećam sad sigurno kao da mi je korisnicima besplatno na korištenje socijalni uređaj sa alarmom. To je jedan inovativni oblik skrbi, Lions organizacija, briga o osobama u potrebi. Mi smo taj projekt prepoznali u zemljama Europske unije i prenijeli smo ga ovdje u Vukovar i mi smo, treći grad u Hrvatskoj koji ima ovakvi projekt i nadam se da će do godine zaživjeti i želimo ga proširiti na ostalo područje Vukovarsko-srijemske županije. Poštovani gledatelji, dobar dan. Vukovar se pridružio pilot projektu Lions kluba Halo za pomoć. Projekt je namijenjen starijim i teško bolesnim osobama koje žive same, a njih 14 dobilo je poseban telefonski uređaj s gumbom za pozivanje pomoći, koji mogu nositi kao narukvicu ili privjesak. Studije su pokazale da ako se pomoć pruži u roku 1 sata, osoba ima veliku mogućnost za nastavak samostalnog i neovisnog življenja. Vukovar je treći grad u zemlji koji provodi ovaj projekt, dok narukvicu koja život čuva nose u Europskoj uniji gotovo sve stare i bolesne osobe. Ove godine, nastavljamo sa projektom. Kao i prošle godine, povećali smo broj korisnika na 35. Grad Vukovar sudjeluje i sufinancira ovaj projekt sa 21.000 kuna.
SOS tipku za brzu pomoć u samo mjesec dana Vukovarci su pritisnuli čak 200 puta. Pozivni centar zvali su i oni bolesni i oni samo malo ustali.
U organizaciji Lions kluba Vukovar u suradnji s Općom županijskom bolnicom i bolnicom hrvatskih veterana Vukovar, a povodom 25. svjetskog dana bolesnika, održan je 3. znanstveno-stručni skup dr. Vladimir Emedi. Na dosad najposjećenijem skupu govora je bilo o aktualnim temama iz zdravstva, a predavanja su održali stručnjaci iz Vukovarske i Osječke bolnice te predavači iz Veleučilišta Lavoslav Ružička. Uglednog vukovarskog ortopeda, humanitarca i hrvatskog branitelja za kojeg su svi složni da iza sebe ostavio veliki trag, kolege, struka i brojni drugi prisjetili su se i ove godine na znanstveno-stručnom skupu koji nosi njegovo ime, dr. Vladimir Emedi. Svaki puta na ovaj dan se sjećamo njega, koliko je zdušno i srcem pomagao bolesnicima. Dr. Emedi rođen je 1946. godine, 11. veljače, na datum na koji se inače obilježava i Svjetski dan bolesnika, a upravo zbog tih dvaju činjenica simbolično, Lions klub Vukovar u suradnji s Vukovarskom bolnicom znanstveno-stručni skup organizira uoči ili na sam dan posvećen bolesnicima. Želimo senzibilizirati javnost na potrebe bolesnika i isto tako istaknuti jedan plemeniti rad svih onih koji skrbe o njima. Koristim ovu prigodu da svim našim bolesnicima i njihovim obiteljima, ali svim zdravstvenim djelatnicima i suradnicima u zdravstvu na neki način čestitam ovaj dan jer jako puno ulažu svoga znanja i puno svog vremena da pomažu bolesnicima. I koliko god mi ulagali, to koji put nije dovoljno i zaista je važno da se o tome govori. Stoga su i predavanja svake godine, pa tako i ove, bila prilagođena aktualnim i raznolikim temama s područja zdravstva uz dakako stručne predavače. Ove godine smo, kao i prošle godine, u rangu simpozija. Znači imamo kvalitetne predavače iz Opće županijske bolnice Vukovar, znači kliničkog bolničkog centra Vukovar i Vukovarskog veleučilišta. Svake godine postižemo na kvaliteti i sve veća posjećenost. Ove godine nazočilo je više od 150 sudionika, skup su podržali i grad Vukovar te Vukovarsko-srijemska županija. Obilježavanje toga dana je poruka, ja bih rekao, javnosti da se mora više brinuti o zdravlju, a i mi kao županije koji smo na neki način osnivači i ustanova, da moramo stvarati uvjete bolje za funkcioniranje i rad. Jer upravo na Svjetski dan bolesnika valja podsjetiti da zdravlje mora biti iznad svega i da je, kad je gotovo moguće, bolje spriječiti nego liječiti. Inače, Svjetski dan bolesnika utemeljio je 1992. godine Papa Ivan Pavao II. S ciljem ukazivanja na potrebe bolesnika i poticanja konstantnog razvoja kvalitete, zdravstvene skrbi i zaštite.
središtu Vukovara prigodno obilježio Svjetski dan zdravlja. Na štandu Lions kluba Vukovar građani su imali prigodu prekontrolirati razinu šećera u krvi i krvni tlak, ali se i educirati o dijabetesu i općenito zdravom načinu života. Što kažu izmjerene vrijednosti, koliko su Vukovarci zdravi. Pa nisu zdravi toliko, ali pozitivno je reći da su ipak zainteresirani za svoje zdravlje i jednostavno evo, na naš štand je, možemo reći, da ne zvučimo bahato, jedan od najposjećenijih ipak. Kakva su prava osoba s invaliditetom u udomiteljskim obiteljima? U park šumi Adici je održan Vukovarski kros, sportsko-humanitarna manifestacija. Otvoren prvi ekološki kamp u Hrvatskoj. Dobar dan, poštovani gledatelji. U Vukovarskoj park šumi Adici održan je drugi Vukovarski kros, Hrvatskoj na ponos. Ta je sportsko-rekreacijska manifestacija ujedno humanitarna, a prikupljeni prilozi donirat će se udruzi djece s teškoćama u razvoju Vukovarski leptirići. Više od 300 sudionika trčalo je Vukovarskom Adicom s jednim ciljem – pomoći malim leptirićima. I prošle godine smo bili uključeni u ovu hvale vrijednu akciju u kojoj cilj stvari i promocija humanitarne stvari cilj same utrke kao i promocija zdravog života. Drago mi što se okupilo ovoliko ljudi. U utrku su se uključili učenici osnovnih škola kako bi pomogli svojim prijateljima. Na stazi su ostavili posljednji atom snage. Pa nisam se umorio, bilo mi je lagano, znači na kraju, baš kad sam se najviše umorio, onda sam još više dao snage. Organizatori su zadovoljni odazivom i nadaju se da će Vukovarski kros postati tradicija u gradu na Dunavu.
Cilj nam je dakle promocija zdravog života, boravak u prirodi, a ovo je događanje humanitarnog karaktera gdje sav prihod od kupnje majica doniramo udruzi Vukovarski leptirići, to je udruga roditelja sa djecom sa poteškoćama u razvoju. Trčali su i studenti Vukovarskog veleučilišta Lavoslav Ružička, a za roditelje malih leptirića ovo je uistinu velik događaj, jer su njihovi mališani bili u središtu pozornosti. Pa znači neko moje zadovoljstvo da sam bar neki korak napravila u tom pomaganju. Zato što treba zapravo podići svijest svim ljudima. Ova akcija je jedan predivan dan gdje smo uključeni, gdje se družimo sa drugom djecom, zabavljamo, uživamo na zraku, radimo nešto dobro za naše klince. Najuspješnijim natjecateljima uručena su odličja, no pobijedili su svi koji su odlučili dati svoj doprinos u stvaranju boljeg i svjesnijeg društva. What the fuck? Srca i kad se pije i kad se ljubi i kad se puca prve valjaske do Australije kad god se sretnemo uvek se zalije uvek se završi s nekom od naših pesama i da smo živi i zdravi još godina 100 da je pesme i vina i da nas čuva Bog da su najbolje žene uvek pored nas jer ovaj život je kratak i brzo uvijek za čas. Ajmo! Ekipa Markiša Puteve sigurne, a noći zvezdane i jutra vedra. Da li je to sudbina i ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi s nekom od naših pesama. Da smo živi i zdravi, još godina 100, da i pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak, i brzo uvijek za čas. Da smo živi i zdravi. Hoćete Pelikovca? Od Bože do kapiju, mase oče naša, Čelore i tvojih pajdaša. Od Bože do kapiju, mi zavezi čuku, evo bere pijano mevuku. Pokaži
za nove žuže. Mi smo momci debeli, srce naše duše, pokaži za nove žuže. Odnože kapije, a srce naša, evo mene i tvoj naša. I donesi rakiju, neka se sveće, a nek pisma što me znamo. Dinara, barem skupštine. Da. A živeni malena, čija si djevojka, a živeni malena, čija si djevojka. Bravo, ovo vam je bio dobar bod.